Poštovani uzvanici, dobrodošli na svečanu promociju magistara Odjela za psihologiju i Odjela za sociologiju Hrvatskog katoličkog sveučilišta. Molimo vas, ustanimo i pljeskom pozdravimo rektora, prorektore i pročelnike Hrvatskog katoličkog sveučilišta i sveučilišnog kapelana koji ulaze u dvoranu. U duhu zajedništva i radosti ovoga dana, molitvom će nas u predstojeći svečani čin uvesti sveučilišni kapelan Odilon Singbo. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, Gospodin s vama, iz poslanice svetoga Pavla apostola Rimljanima. Tko će nas rastaviti od ljubavi Kristove, nevolja, tjeskoba, progonstvo, glad, golotinja, pogibao, mač. U svemu tome nadmoćno pobjeđujemo po onome koji nas uzljubi. Uvjeren sam doista, ni smrt, ni život, ni anđeli, ni vlasti, ni sadašnjost, ni budućnost, ni sile, ni dubina, ni visina, ni ikoji drugi stvor neće nas moći rastaviti od ljubavi Božje u Kristu Isusu, Gospodinu našemu. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. U radosti današnjega slavlja uputimo nebeskom Ocu svoje ponizne molitve i prošnje. Recimo zajedno, umnoži nam ljubav, Gospodine. Za crkvu, da svim ljudima bude hrabra navjestiteljica čudesnih djela Božih, molimo te. Umnoži nam ljubav, Gospodine, za djelatnike i profesore našega sveučilišta, da razborito, hrabro i snažno vode naše sveučilište u svakom trenutku njegova rasta, u duhu poniznosti, izvrsnosti, humanosti i predanosti, molimo te. Umnoži nam ljubav, Gospodine, za našu braću i sestre, današnje slavljenike, magistre, da im ova diploma bude novi početak radosnijega života i prilika za posao, svjedočenje i prenošenje istine koja rasvjetljuje svakoga čovjeka, molimo te. Umnoži nam ljubav, Gospodine, za naše hrvatske branitelje koji su nesebično darovali svoj život za istinu, slobodu i mir naše domovine. Podarim snage u svakodnevici, a pokojne branitelje primi u svoje vječno blaženstvo, molimo te. Pomolimo se. Gospodine Bože, učitelju istine i ljubavi, zahvaljujemo ti za sve koje si pozvao da žive zajedništvo ove sveučilišne obitelji. Po zagovoru svetoga Tome apostola i blaženog Alojzija Stepinca, pomozi nam susretati te i prepoznati u životnim putovima, te rasti u mudrosti, znanju i krijepostima. Budi blizu nastavnicima, studentima i svim djelatnicima u osluškivanju i vršenju tvoje volje. Daj nam snage zauzimati se za život u svjetlu otajstva tvoje muke, smrti i uskrsnuća, poštujući svakoga čovjeka i stvoreni svijet. Zahvaljujemo ti za današnje magistre, njih i njihove obitelji, kao i cijelu akademsku zajednicu Hrvatskog katoličkog sveučilišta. Prati duhom svoje radosti i utjehe koji s tobom živi i kraljuje u vijeke vjekova. Sveti Tome apostole, blaženi Alojzije Stepinče, u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Nakon molitvenog uvoda slijedi himna Republike Hrvatske.
Izvolite sjesti. Drage magistre i magistri, poštovani uzvanici, dobrodošli na svečanu akademiju podjele magistarskih diploma Hrvatskog katoličkog sveučilišta. Srdačno pozdravljam sve vas, vaše roditelje, prijatelje ovdje u dvorani i sve one koji će naknadno pogledati snimku ovog događanja. Žao nam je da nismo mogli ispuniti veliku dvoranu do posljednjeg mjesta, ali se nadamo da ćemo uskoro, uz Božju pomoć i našu odgovornost, nadići ovu situaciju i vratiti se proslavama kako je to običaj na našem sveučilištu. Pozdravimo sada našeg veleučenog rektora Hrvatskog katoličkog sveučilišta, profesora doktora Željka Tanjića, prorektora za nastavu, izvanrednog profesora doktora Roka Mišetića, prorektora za znanost, profesora doktora Roberta Antolovića, te pročelnike sveučilišnih odjela, docenticu doktoricu Ljiljanu Pačić-Turk, pročelnicu odjela za psihologiju, izvanrednog profesora doktora Marija Baru, pročelnika odjela za sociologiju, te našeg sveučilišnog kapelana Odilona Singba. Pozdravimo ih velikim pljeskom. Na početku svečanosti pozdrav dobrodošlice uputit će nam rektor Željko Tanjić. Veleučeni rektore, izvolite. Poštovane magistre i magistri psihologije i sociologije, poštovani roditelji, supružnici, djeco, obitelji naših dragih magistara. Sve vas od srca pozdravljam ovdje u našoj velikoj dvorani na ovom svečanom činu podjele i dodjele vaših diploma. Prošlo je najmanje godinu dana, možda nekima i više, od kada ste napustili sveučilišne hodnike, kada ste završili zadnje sate nastave, ispite, možda nešto kraće vremena od kada ste diplomirali, predali diplomski rad. Evo, našli smo se u ovom trenutku na svečanoj dodjeli vaših diploma. Nažalost, ne kao što smo planirali, kao što je uobičajeno u ožujku, i kao što je već spomenuto, nažalost, ne u puno većem broju, pa možda i malo drugačijoj atmosferi. Pandemija koja je obilježila zadnje godine ili godinu dana vašega školovanja, kao i potres, umnogome je evo promijenio i način na koji se susrećemo, način na koji dijelimo svoje radosti i brige u našem životu. Ja se nadam da ni pandemija, pa ni potres, ni sve poteškoće i izazove kojima se nalazimo, neće i nisu umanjili ljepotu, radost i zahvalnost zbog ovoga čina koji danas slavimo. I u ovakvom malom broju, možemo reći, i u ovako obiteljskoj atmosferi šire ga značenja, zapravo, drage magistre i magistri, došli smo ovdje, da na ovaj način, i hvala vam što ste se odazvali da to tako i napravimo, zajednički svečan vam uručimo vaše diplome. Diploma kao jedan dokument iza kojega se krije puno toga što se na prvi pogled u tom dokumentu ne može vidjeti. A ne može se možda vidjeti, ali diploma je svečani dokument koji to potvrđuje, da ste kroz 5 godina svoga školovanja uložili ovdje veliki trud, zalaganje, podnijeli mnoge žrtve, napravili puno ustrajnih koraka da dođete do današnjega dana i da dođete do ostvarenja svoga cilja, da završite sveučilišni studij. Ja vam čestitam od srca na tome. I zahvaljujem vam što ste, još jednom vam zahvaljujem, odabrali Hrvatsko katoličko sveučilište, vaše odjele za psihologiju i sociologiju kao mjesto vašega studiranja,
vašeg života, vašeg rasta i duboko vjerujem kao mjesto na kojem ste stekli mnoga prijateljstva, poznanstva, mnoga lijepa iskustva koja će vas oblikovati osobno, ljudski i profesionalni za cijeli život. Svjestan sam da je na tom putu bilo i onih trenutaka koje bismo željeli zaboraviti. Evo, ja vas molim da nam za takve trenutke oprostite, a da sa sobom ponesete one radosne i lijepe trenutke svoga sveučilišnog studija, boravka i svega onoga čime ste i vi nas obogatili, čime ste vi izgrađivali našu sveučilišnu zajednicu i njoj pomagali da ona raste. Zahvala Bogu, zahvala vama, zahvala i vašim obiteljima, svima vašim najmilijima koji su vas pratili na tom životnom putu. Mi znamo da studirati nije lako, ako nemate potpore najbližih svoje obitelji, ne samo u materijalnom i financijskom smislu, nego onome ljudskom, emotivnom, teško je doći do ovoga cilja. Ja sam siguran da ste vi u svojima najbližima imali veliku podršku, pa ja vama, draga obitelj, dragi roditelji, svi najmiliji naših magistra, od srca zahvaljujem što ste ih podržavali, što ste bili s njima i vjerujem da ste danas radosni, zahvalni Bogu, sretni što vidite vašu djecu kako su uspješno savladali i ovu važnu stepenicu u njihovom životu koja ih usmjerava neumitno prema njihovoj životnoj budućnosti koju su oni već započeli puno ranije, ali koja im sada kroz ovu diplomu postaje još bliža. Evo, hvala vam na svemu što ste učinili. Ja sam siguran da ćete ih vi i dalje pratiti na tom životnom putu i radujem se da smo evo i mi dio te jedne šire sveučilišne obitelji. Mi smo se vidjeli prije 2 godine. Ja se nadam da ćemo se opet vidjeti za koju godinu. Možda će neko pisati doktorat ovdje, možda će neko raditi, možda će neko sudjelovati na različite načine, ali evo, i u vašim daljim životnim koracima nemojte zaboraviti Hrvatsko katoličko sveučilište, ono je vaša alma mater. Nadamo se da će kroz ovu godinu početi i živjeti studentska udruga, to jest alma udruga bivših studenata Hrvatskog katoličkog sveučilišta, pa ćete se i tu moći uključiti i kroz to, vjerujem, djelovati i održavati svoju povezanost s našim sveučilištem. I za kraj, želio bih s vama podijeliti još jednu misao. Ovom diplomom zapravo vi ulazite u jedan svijet kao akademski obrazovani građani, kao oni koji imate i prava, ali vjerujem da ste vi toga svjesni odgovornosti. Odgovornosti ne samo za vašu osobnu karijeru, za vaš osobni život, profesionalni, duhovni, osobni koji je pred vama, nego i odgovornost za cjelokupno društvo, za sve ono što se događa, da ga možemo učiniti mjestom u kojem svi u našoj domovini, u svoje poteškoće, možemo, želimo, hoćemo živjeti, izgrađivati. Vaše su specifične diplome i psihologije i sociologije usmjerene prema čovjeku, prema njegovim ranjivostima, prema društvu, prema onome svemu što proučava, propitkuje, ali vjerujem i pomaže ljudima da što bolje, odgovornije i zrelije čine društvo u kojem svi želimo zajedno živjeti, koje svi želimo zajedno izgrađivati. To je vaša zadaća kao intelektualaca. Nemojte se pred tim povući i nemojte nikada prestati učiti, nemojte nikada prestati istraživati, što god radili, nemojte nikad prestati osluškivati i vjerujte da će, kao što su i vama vaši nastavnici puno toga predali, mnogi u vama gledati primjer, uzor, poticaj, kakav ćete im ga vi dati. I time, da ne zaboravim, zahvaljujem naravno i svim vašim nastavnicima na svemu onome što su vam dali. Danas slavimo blagdan svetog Tome Apostola. Sveti Toma obično je ušao u povijest kao nevjerni Toma, ali nije to najvažnije, on je bio čovjek velike vjere. Zapamtite da ste primili vašu diplomu na dan svetog Tome Apostola. Mislim da
dvije njegove rečenice iz Novog Zavjeta, iz Evanđelja, vam mogu biti uvijek poticaj, pogotovo onim trenucima u životu kada čovjek se pita kuda i kako dalje. Takvi će trenutaka biti, ali ja sam siguran da ćete vi znati kuda i kako dalje. Prvo, Toma je jasno rekao, Gospodin moj, Bog moj. Neka vam to bude temelj vašeg osobnog i profesionalnog života i rada i vaših odnosa. I drugo, Gospodine, kuda da idemo? Ti imaš riječi života vječnoga. Kod tebe ćemo naći onaj pravi put i odgovor. Evo, želim vam sve najbolje na vašem životnom putu, osobnom, profesionalnom životu. Hvala vam još jednom što smo mogli biti dio vašega života, što smo zajedno izgrađivali i sveučilište, i vaše živote, vaše karaktere, vaše osobnosti, sve ono što ste naučili. Želim da prijateljstva koje ste stekli, da ona i dalje žive, da se razvijate intelektualno i duhovno. Hvala vam još jednom svima i hvala evo na kraju ove druge promocije danas svim našim djelatnicima Hrvatskog katoličkog sveučilišta, svim službama, svima koji su na različite načine omogućili da imamo ovako i u ovim pandemijskim uvjetima, pod svim mjerama sigurnosti, lijepu i sadržajnu proslavu dodjele vaših diploma. Živjeli i Bog vas blagoslovio. Hvala našem rektoru. Svoju pozdravnu riječ uputit će nam docentica doktorica Ljiljana Pačić-Turk, pročelnica Odjela za psihologiju. Izvolite. Evo, dobar dan svima. Poštovani rektore, prorektori, pročelniče, sveučilišni kapelanu, magistri sociologije, a evo posebice poštovani i dragi magistri i magistre psihologije i članovi njihovih obitelji koji ste danas s nama, evo ja bih na neki način nastavila nove rektore riječi. Teško je sad više biti originalan i reći nešto bitno novo, ali evo izuzetno nam je drago i meni posebno da se danas ovdje u ovoj velikoj dvorani možemo nakon dugo vremena evo konačno vidjeti ponovno uživo. I posebno mi je drago da vam danas svima mogu čestitati i zajedno s vama sudjelovati u proslavi izuzetno važnog dana u vašim životima. Ponovila bih evo i ovo što je rektor rekao. Hvala vam što ste odabrali Hrvatsko katoličko sveučilište za vaš studij. Hvala vam što ste odabrali naš odjel za psihologiju i što ste vašim upornim radom i zalaganjem došli do zaslužene diplome. Svi znamo da su iza vas puno godina učenja, zalaganja, ali isto tako i veselih trenutaka druženja i drugih radosnih trenutaka, kako sam sigurna da ćete se kasnije sjećati sa zadovoljstvom. Sigurno je da smo zajedno prošli mnoge lijepe trenutke, ali isto tako, evo, rekla bih i manje lijepe, posebice vezane uz ovu pandemiju, potres i sve ovo što je bilo zadnjih godinu i pol dana. Međutim, sigurna sam, evo, da je bilo puno više tih lijepih trenutaka, da je bilo puno više tog doživljaja zajedništva i da je zapravo odavde odlazite sa puno lijepih uspomena koje ćete kasnije prepričavati i svoje djeci. Žela bih vam, evo, na kraju poručiti da je Hrvatsko katoličko sveučilište i zapravo, evo, naš odjel za psihologiju mjesto na koje se uvijek možete vraćati. Mjesto gdje su vam naša vrata uvijek otvorena. Ako vam treba bilo kakav savjet, pomoć ili nešto, uvijek nas možete pitati. Uvijek ćemo vas dočekati s radošću i veseliti se vašim daljnim životnim uspjesima za koje sam sigurna evo da će i biti i da ste ovim marljivim radom i trudom, da smo nekako zajedničkim radom se, da smo vas osposobili za nekakve daljnje životne uspjehe. Ja nekako u to ni ne sumnjam. Evo, još jednom hvala svima i čestitam svima u svoje ime, u ime svih nastavnika Odjela za psihologiju. Hvala našoj pročelnici. U ime Odjela za sociologiju pozdravnu riječ uputit će nam i izvanredni profesor dr. Mario Bara, pročelnik Odjela za sociologiju. Izvolite. Učeni rektore, poštovani prorektori, poštovana pročelnice, sveučilišni kapelanu,
predstavnici sveučilišnih službi, dragi roditelji, prijatelji i prije svega, sada formalno bivši studenti, ali vi uvijek ostajete naši. Dakle, drage kolege, evo sve vas srdačno pozdravljam na današnjoj dodjeli diploma magistrima Hrvatskog katoličkog sveučilišta. Također, sve bih vas srdačno pozdravio, dakle, i u ime vaših profesora koji su vam predavali tijekom vašega studija. Ovih dana se odvijaju pristupni intervjui na našem sveučilištu. Vjerojatno, ako ste bili u staroj zgradi, ako ste prolazili, vidjeli ste obavijesti i vjerujem da vas je to moralo vratiti u one dane, jel tako, kada je, možemo reći, to neki početak vašeg studija. Dakle, teško je ne sjetiti se tih dana, a evo, danas smo tu. Ovaj dan je vjerojatno djelovao nekako daleko, možda malo maglovito, kao neka nejasna slika sa nejasnim obrisima. Ono što ste odmah mogli uočiti, da je studentski život ipak malo nekako drugačiji, dinamika je drugačija, puno je dakle, tih obaveza koje čine da vrijeme brzo prolazi. U tom razdoblju, kroz prve tri, a potom i još dvije godine, zajedno smo se razvijali, rasli kao odjel i kao sveučilište. Ne samo kroz nastavu, dakle ovaj formalni dio, ispiti, seminari, nego tu je bilo i puno nenastavnih aktivnosti, druženja. I ne samo opet ovog dio koji je sveučilište organiziralo, nego i onaj dio koji ste vi sami, dakle, i to čini onu pravu puninu studentskog života koji je poseban. Ne samo ne želim vas sad time plašiti s onim što dolazi, nego da sa onom ljepotom, sa punim srcem ponesete ono što ste ovdje proživjeli na sveučilištu. Završno razdoblje vaših studija našli smo se u okolnostima s kojima se još uvijek na neki način suočavamo. Evo i vidimo to danas, dakle, da ova svečana proslava, dakle, nije u onim razmjerima kako inače to je kod nas na sveučilištu. Nadam se, evo, da više se nećemo s tim suočavati. I u tom razdoblju, dakle, vas je tu negdje u završnoj toj godini studija i tijekom pisanja vaših diplomskih radova vas je nekako to zateklo, i tu ste pokazali vašu ustrajnost, upornost. Želim čestitati i iskazati zahvalnosti vašim roditeljima. Dakle, oni su bili tu cijelo vrijeme potpora, vašim bližnjima, svima, dakle, vašim prijateljima. Svi zajedno smo ponosni na vas, na vaš trud i na vaša zalaganja. Raduje nas svaki vaš uspjeh i u svakoj vašoj diplomi vidimo, dakle, i dio sebe, dakle, kao jednina. Vi ste ujedno i najbolji promotori rada odjela i sveučilišta. Ovo je samo, dakle, još jedna akademska stepenica koju ste prošli, a znate ono kako ima za oni koji žele više, evo postoji, dakle, ona puna vertikala i neki vjerujem da će to i nastaviti i na doktorskoj razini, dakle, na doktorskom studiju sociologije, odnosno psihologije, evo, vjerujem da će uskoro biti, dakle, i studij doktorski psihologije. Danas formalno obilježavamo kraj jedne etape i početak nove u vašim životima. Želim da vam ova diploma bude dodatni poticaj u vašem razvoju, profesionalnom savršavanju i razvoju, dakle, u odgovorne građane i kreativne ljude. Vi ste resurs ovog društva, onaj pravi potencijal našega društva i svojim radom, zalaganjem, znanjem osigurat ćete mjesto, dakle, u svim aspektima društva i vašu prepoznatljivost na tržištu rada. Na kraju, pozdravljam vas i radujem se s vama i čestitam vam u ime vaših profesora i svoje osobno ime i želim uspješnu budućnost. Živjeli. Hvala vam na lijepim riječima. Prije najsvečanijeg trenutka današnjeg akademskog čina, dodjele diploma, naši će magistri izreći svoju prisegu. Molim rektora, profesora doktora Željka Tanjića i kolegicu Mariju Paluh s odjela za psihologiju da dođu na pozornicu. Dragi magistri, molim ustanite. Gospodine rektore, budući da smo izvršili sve propisane obaveze, položili sve propisane ispite i zadovoljili svim odredbama statuta Hrvatskog katoličkog sveučilišta za postizanje odgovarajućih akademskih naziva, molim vas u ime svojih kolegica i kolega i u svoje osobno ime da nam podijelite odgovarajuće diplome,
diplome magistara psihologije i diplome magistara sociologije Hrvatskog katoličkog sveučilišta. Poštovani magistri, budući da ste ispunili sve obaveze koje su statutom Hrvatskog katoličkog sveučilišta propisane za podjelu diploma odgovarajućih akademskih naziva, priznaju vam se akademski nazivi magistar psihologije i magistar sociologije. Prije nego što izvršimo ovaj svečani čin podjele diploma, pozivam vas da svečano obećate ovom sveučilištu. Da ćete pošteno i vjerno obavljati svoje dužnosti i raditi na boljitku svoga naroda i svoje domovine Hrvatske i na dobrobit katoličke crkve. Obećam. Da ćete gajiti i promicati vrijednosti katoličkog identiteta, ostati vjerni načelima koje ovo sveučilište promiče, nastavljajući istraživati istinu tijekom čitava života, te da ćete s dužnim poštovanjem govoriti o Hrvatskom katoličkom sveučilištu. Da ćete znanje i vještine koje ste stekli na ovom sveučilištu i dalje razvijati, kako biste što više pridonijeli boljitku svih ljudi kao čuvari duhovnih i kulturnih vrednota. Da ćete biti savjesni i dobri stručnjaci i znanstvenici, te promicatelji znanstvenog rada. Primam u ime Hrvatskog katoličkog sveučilišta vaše obećanja. Hrvatsko katoličko sveučilište priznaje akademske nazive magistar psihologije i magistar sociologije. U ime Hrvatskog katoličkog sveučilišta dodjeljujem vam postignute akademske nazive, proglašavam vas takvima i dajem sva prava koja vam pripadaju po propisima. Neka vas Bog blagoslovi i čuva zagovor našeg zaštitnika, blaženog Alojzija Stepinca. Još jednom od srca čestitam. Lijepo molim da na pozornicu pristupe izvanredni profesor dr. Roko Mišetić, prorektor za nastavu, i izvanredni profesor dr. Mario Bara, pročelnik odjela za sociologiju, kako bi zajedno s rektorom dodijelili diplome našim magistrima. Prije same podjele diploma, tehnička obavijest za magistre, možete sjesti. Kada dolazite, priđite s desne strane pozornice. Nakon preuzimanja diplome, ruže i dara, siđite ovdje s ove strane i molimo da se upišete u knjigu diplomanata, te se potom vratite na svoje mjesto. Na odjelu za sociologiju Hrvatskog katoličkog sveučilišta, polaganjem svih propisanih ispita i ispunjavanjem drugih propisanih obveza, akademski naziv magistar ili magistra sociologije stekli su Helena Blum, Sara Horvat, Hana Krkanić, Josipa Livajić, Ivana Lončar, Petra Mirković, nagradimo pljeskom i kolege koji danas nisu s nama, a stekli su akademski naziv magistar, odnosno magistra sociologije. Matea Bilić, Luka Mičanović, Martina Richter, Mirna Soldo, Zrinka Babić, Andreja Pušek, Iva Soldo, Matea Škomrlj,
Zahvaljujem pročelniku odjela za sociologiju i molim da nam se na pozornici pridruži docentica doktorica Ljiljana Pačić-Turk, pročelnica odjela za psihologiju. Na odjelu za psihologiju Hrvatskog katoličkog sveučilišta polaganjem svih propisanih ispita i ispunjavanjem drugih propisanih obveza, akademski naziv magistar, odnosno magistra psihologije, stekli su Tea Balint. Ana Bare. Mihaela Berišić. Vesna Bošković. Magdalena Brnada. Ana Čolić. Filipa Čavar. Ana Marija Galić. Draženka Levačić. Lucija Marđetko. Tihana Mauhar. Gabriela Marija Ostojić. Marija Paluh. Klara Saganić. Zrinka Štetić. Kristijan Žibrat. Valentina Žitković. Ana Žulec.
velikim pljeskom čestitat ćemo i onima koji nisu s nama, a magistrirali su u ove generacije. Lucija Cvitanović, Jelena Čubelić, Karlo Dalić, Lucija Dominiković, Lidija Jantol, Maja Petrošanec, Klara Tomić, Amalija Hršak, Ana Kovačević, Mihajla Ovčar, Magdalena Rajčević i Antonija Zorić. Zahvaljujem rektoru, prorektoru i pročelnici i molim vas da na pozornicu pristupi magistra sociologije Ivana Lončar i obrati nam se u ime cijele generacije promovenata. Ivana, izvolite. Omnia mea mecum porto, sve svoje nosim sa sobom. Izraka koja znači da je pravo istinsko bogatstvo samo naša vlastita sposobnost, znanje i iskustvo, ono što uvijek nosimo sa sobom. Veleučeni gospodine rektore, cijenjeni prorektore, pročelnici, profesori i djelatnici sveučilišta, poštovane kolegice i kolege, dragi roditelji i prijatelji, sve vas od srca pozdravljam u ime magistara sociologije i psihologije. Neizmjera mi je čast i privilegija obratiti vam se u ime svih nas. Ova današnja diploma kruna je našeg akademskog razdoblja, kraj jednog životnog puta, razdoblja u kojem smo svi zajedno rasli, mijenjali se i učili jedni od drugih. Diplomski studij bio je samo još jedna stepenica u nizu na koju se moramo popeti, a toliko mnogo ih je ispred nas. Moji kolege i ja danas nismo isti kao i jučer, a ponajmanje kao onoga dana kada smo prvi put kročili hodnicima Hrvatskog katoličkog sveučilišta. Ovaj put nije bio lak, ali je bio potreban. Današnja diploma predstavlja sve naše visoko postavljene ciljeve, sav naš trud i zalaganje, a s ovog puta nosimo i suvenir. Nosimo znanje i mudrost koju smo stekli, znanje koje su nam nesebično predali svi naši profesori. I zato, dragi profesori, hvala vam. Hvala vam što smo imali priliku učiti od vas. Čast i privilegiju biti vaši studenti i što ste naše vidike obogatili svojim znanjima i iskustvom. Hvala vam na strpljenju, ustrajnosti i upornosti, potpori i podršci. Znamo da nije lako i hvala vam što ste nam pomogli da rastemo. Želim zahvaliti našim najvjerijim pratiocima kroz život, našim obiteljima. Hvala vam što ste bili uz nas kad je bilo lako i onda kada je bilo teško. Hvala vam što ste vjerovali čak onda i kad mi nismo. Hvala vam jer ste učinili neizmjerno puno za svakog od nas. Bilo je uspona i padova, suza i smijeha, zato danas s ponosom i osmijehom gledajte u nas jer tu smo. Na kraju smo puta kojeg smo započeli prije 5 godina. Vi, dragi roditelji, zajedno sa svim našim profesorima, pomogli ste nam da izrastemo u ljude u koji smo danas. Vodili ste nas, podržavali i pratili. Hvala vam od srca na tome, jer kad vidim svoje kolege danas, ja sam preponosna. Ponosna sam na svakog od vas. A mi, drage kolege, nastavljamo dalje. Punim plućima idemo naprijed, plovimo nekim novim morima, možda ne nužno mirnijim, ali uzbudljivijim svakako. Nadam se da će svatko od vas ispuniti svoje najveće želje, živjeti život točno onako kako ste zamislili. Želim da uvijek vjerujete u sebe i da nikad ne odustajete. Želim da čvrsto slijedite svoje snove i vjerujete u njih, jer snovi se stvarno ostvaruju. Želim da sami sebi budete vjetar u leđa kada je teško, sami sebi riječ pohvale i podrške i da nikad ne gubite vjeru u ono najbitnije, sebe. Želim vam sve najbolje na koju god stranu da krenuli. Živite život točno kako ste zamislili i zapamtite. Nijedna se ptica ne vine previsoko ako se ne vine vlastitim krilima. Ne bojte se živjeti punu verziju sebe. I na kraju, u ime svih promoviranih studenata, još jednom od srca hvala. Svi smo mi tetris naših vlastitih iskustava, a danas smo bogatiji za još jedno koje nosimo sa sobom. Omnia mea mecum porto. Hvala. Poštovane magistrice, poštovani magistri, dragi slavljenici, dragi roditelji, dragi gosti, u ime sveučilišne zajednice Hrvatskog katoličkog sveučilišta zahvaljujemo vam na dolasku i još jednom od srca čestitamo na dodijeljenim diplomama. Kao što volimo reći HKS, zajedno smo jači, čuvajte se, budimo odgovorni i neka nas sve prati Božji blagoslov. Našu ćemo svečanost završiti akademskom himnom Gaudeamus Igitur, a nakon himne vas pozivamo na zajedničko druženje u dvoranu preko puta. Hvala vam i živjeli!
bilo kvar.